ali značajnije za poredak i za sustav u kojem živimo, za ustavni poredak koji se otire kao najprljaviji otirač od kad je HDZ Plenković na vlasti i to ne prestaje. Dakle, moje ovlasti su ovlasti i dužnosti ograničene. To je tako u Ustavu, to tako već godinama funkcionira. Dakle, nije da je Ustav donesen jutros. On je dugo. I primjenjivan je, tumačen i moduliran i prilagođavali smo mu se godinama prije nego što je Plenković odlučio da bi se htio učlaniti u HDZ. Dakle, to je stara priča. Zna se tu ko ima koju ulogu, nema tu nekih dilema. Predsjednik je vrhovni zapovjednik, predsjednik odgovara prema Ustavu, a dilove radi vlade. Oni mešetare, a ja odgovaram. Tako jedna dosta nezgodna pozicija, ali ja sam to znao i prije što se kandidirao za predsjednika, tako da s tim živiš, računajući, radit ćeš sa koliko toliko normalnim ljudima. I onda enter Banožić i Plenković. Ovdje ću govoriti samo o Plenkoviću. Jer ovo što Banožić radi, Banožić je vetrekulist, koji je naprosto medikus koji se to pušta u javnost. On ne znači ništa, ne odlučuje ni o čemu, ali potpisuje nekakve odluke. Pa je tako vičer potpisao odluku majke Timile o produljenju agonije ili života načelniku glavnog stožera kojeg sam imenovao ja na prijedlog vlade, nikakvog ministra, i kojeg razrješujem ja na prijedlog vlade ili samostalno, bez ikakvog ministra, ne još pola godine. Tako da se moralna ucjena, odnosno pasivno-agresivna agresija nulte kategorije nastavi i da se ljudi i dalje tresu. E, nećeš poveti. Nećemo tako. Nit si ga biro, nit ćeš ga micati. To govori Plenkoviću. Da prenese svom vazalu. Dakle, on je jučer potpisao nekakvu odluku kojom daje pravo načelniku glavnog stožera da budete još pola godine. Načelniku glavnog stožera kojeg je ponavljao, predložila vlada, ne ministar, tadašnji Krstičević, a kamoli Banožić koji je tada kraduckao u ministarstvu imovine, namještao si stanove i kupovao i ostučiće i medeke, nego vlada. Plenković me je nazvao, to je bio 3. mjesec 2020. Dakle, odmah kako moje prisege, danima nakon prvog slučaja korone, naravno znaju da mi ne može predložiti bilo koga, pa je onda išao predlovati, pa je rekao, pa kao, dobro, to je to, ali ajmo produžiti mandat još nekog drugog, odmah je istrebovao, ja sam rekao, okej. Taj drugi je bio Markić. Ako dobro govorim, govorim dobro. To je baš koincidiralo. O Markiću sam čuo okej stvari, čovjek, evo, 3 godine dobro radi posao. To mu je drugi mandat i to je to. I došao je prijedlog za Kranja, ovo govorim 5. put, ako treba godinu 50 puta. Iz vlade, ne iz ministarstva. Ali tu se ono, potkrao jedan papirić na kojem je tadašnji ministar zaista u ono, jednom činu dobre vjere, da se slučajno, kako bi rekli, vlastite dosjete, napisao da Kranja ima 58 godina, pa da je običan vojnik, dakle da nije načelnik glavnog stožera, išao bi u mirovinu sa 60, što je ove godine, a da otklonimo svaku sumnju i manipulaciju, bez da ga je to itko pitao i bez da je to uopće zakonska obaveza, jer to je nebitno. To se podrazumijeva prema zakonu o obrani, koji je vrlo jasan, pa je to ušlo u fajl. I tako je taj fajl, kao kod zubara, kao kod lekara, kao kod opće prakse, putovao sa Hranjem prvo do Sabora, gdje je odbor za obranu dao pozitivno mišljenje. Dakle, najviše tijelo vlasti je to vidjelo i očito. O prijedlogu na imenovanje, za imenovanje na 4 godine. Ne dok je bane dobre volje, nego na 4 godine. To Plenković treba slušati jer on stoji iza svega ovoga, ne Banožić. Jer se nije usudio osvetiti i iskalih na Hranju, uništiti ga, bacili bi ga u Sabor. Nego su izveli jednu sociopatsku spletku i produžili agoniju cijelog sustava na pola godine. Naravno, taj dokument je ništa. Ili kao što smo govorili, kada su dolazile optužnice i istrage protiv Šeksa prije 6-7 godina, ništetne, što je isto što je ništa. Dakle, to je ništa. To je kao da ja sad se vozim po Sloveniji i čupam ograničenja brzine i stavim 180. Strpilo bi me u ludnicu. Ili bi me pustili da izađem iz zemlje, ali ja za to nisam nadležan. E tako je jednako on nadležan za ovo što je sad napisao. U tom svom bijednom aktu, privatno, može se ga doma dati divljač,
da se igraju s tim. Potpuno je zanemario činjenicu da postoji prethodna odluka njegovog prethodnika, koja je opet niža razina, ona je dio predmeta, kao nekako vještačenje. Predmet je zaključen, odluka je pravomoćna, dakle ne može se vještačenje više promijeniti. Ona je u fajlu. I sad dolazi novi vještak, dakle šampion produžne nastave u Vinkovačkoj gimnaziji, i šalje odluku Hranju, admiralu Hranju, u čijoj preambuli, mislim, ovo znaju ljudi koji rade u kafileriji, a kamoli ne pravnici, uopće ne spominje odluku svog prethodnika. To je jučer dobio kraj, da ne bi bilo zavljeno, dakle zadnji trep. Minutu prije 12. Tako da čovjek može dobiti čir na želucu, visoki tlak, da kolesterol naraste, da izgubi živce. U toj odluci o zadržavanju u službi, bogati, može dobiti odluku o prekidu rata u Ukrajini. Sva što može Milanović. Stoji, dakle, temelj članka Ustava, međutim, nigdje odluka njegovog prethodnika. Kako možeš donijeti odluku protivnog sadržaja od odluka koje isto tijelo donijelo u istom predmetu prije godinu 2005? Dakle, moraš prvo tu odluku staviti izvan snage. Sadašnja vlada postupa, kao što je i moja postupala, po nizu odluka proceduralnih svakakvih koje su nekad donijele prethodne vlade drugog političkog spektra. Dakle, ova nepismena, ili u stvari perfidna družina, ovo ovdje nije stavila ne baš do neznanja, nego bi onda morali objašnjavati šta se zapetljaju se, šta se promijenilo. Kako sad, mislim, odjednom to više ne vrijedi, a vrijedilo je 2020. Ministar je to napisao na svoju inicijativu, to je prihvatio Sabor i potvrdio vrhovni zapovjednik. Dakle, takvo neovlašteno poslovodstvo bez naloga, takva hajdučija. Toga u ovom trenutku ima možda, kao što vidim, u Crnoj Gori, Srbiji, nažalost, i Bosni i Hercegovini. Nigdje drugo. I oni misle da će ovo proći. Dakle, nema odluke koja je potpuno suprotna u sadržaju od ove odluke, koja se kosi s njom u sadržaju, u logici, u kontekstu, a i čak da je navodi, nebitno je. Odluka je donesena na višoj razini. Inače, vrlo bitno, činjenica. Nakon što sa Hranjem i sa nizom drugih ljudi, ministar uopće ne komunicira, dakle ne razgovara. To je vrsta jednog uvrijeđenog, seoskog, pasivno-agresivnog pritiska. Ne razgovara znači nekonalnog slučaja. Ignorira ga mjesecima. Onda ga pozove sebi, ovaj dođe, i onda ga fekt navlači ga, da ga taj isti načelnik zamoli za produljenje. Pazi koja razina intelekta. Dakle, nije mogao odoljeti. Jer nema pravu osnovu za postupanje. I onda mu se učinilo zgodnim, ili mu je Plenković to savjetovao, da proba čovjeka koji ima 60 godina, koji tako ide u mirovinu za 2 godine, ili manje od 2 godine, godinu i 4 mjeseca, koji je završio, koji ima jednu vrhunsku karijeru za sebe, koji je bio najbolji pitomac u Jugoslaviji u svojoj generaciji, koji je bio među najboljim u američkoj ratnoj školi, koji je bio i nekakav zapovjednik u ratu, da mu prodaje ovakve seljačke fore. Normalno je ga odbio. Odbio ga je, rekao je, prosite mi se, nemojte me to uvlačiti, dakle ja sam imenovan, tek onda je napisano. Je li na to odgovorio danas u velikom intervju u Hanđar komediji, koja je PR agencija koja radi za vladu, čijoj nasljednici je zajedničko sa Milanovićem da je išlo uporno na dopunsku nastavu nakon 5 jedinica srednje škole. Je li to novinarstvo? Je li ovo pravo, je li ovo pravna država? Međutim, pustimo Hranju. On će biti načelnik glavnog stožera još godinu i 3 mjeseca, što će biti nakon toga, Bog te pitao. U međuvremenu radi se sustavno ovom istom metodom uništavanja cijelog obrambenog poretka. Svake godine određen broj ljudi mora u penziju, mirovinu. I bilo bi jako zgodno tako da znaju da će za novu godinu otići u mirovinu. To je godina uvijek u kojoj pune neku godinu života. Za generala je to 60 godina, osim ako nije načelnik glavnog stožera, kojeg je imenovao predsjednik na prijedlog vlade od mišljenja sabora. Onda je to posebno korpus separatum sui generis prema zakonu o obrani, a ne običan korisnik prema zakonu o službi. Za sve druge vrijedi zakon o službi.
idu u mirovinu kad napune određenu godinu života. Krajem te godine u kojoj su napunili 60, 58, 56, 54, 52 godine, ovisno o činu koji imaju, idu u mirovinu.